Agrimatco u Srbiji deo je porodice Agrimatco, multinacionalne porodične kompanije koja je pre 2 godine proslavila 80 godina postojanja i rada. Danas je Agrimatco globalno prisutan na Bliskom istoku, Istočnoj Evropi, Rusiji, Centralnoj Aziji, Kini i Vijetnamu. Na čelu kompanije je porodica Migdadi, gospodin Khaled i Mustafa i njihov podmladak Halil Iomar. Možemo slobodno reći da kompanija Agrimatco svoje poslovanje zasniva na verovanju u nove poglede i u harizmu mlađe generacije. To jeste izazov, ali i inspiracija i budućnost. Kada je gospodin Khaled pre 20 godina odlučio da osnuje firmu u našoj maloj Srbiji, nije sumnjao u to da radi pravu stvar. Dokazali smo i pokazali da nije pogrešio. Negde od prvih dana sam zaposlena u ovoj firmi i zaista mogu reći da je ovo moja druga porodica. Počeo sam da radim još davne 2002. godine u Agrimatcu i velika mi je čast i zadovoljstvo što sam zajedno sa Agrimatcom rastao i što sam pratio genezu razvoja Agrimatca. Tada poznati kao dipkom, imali smo 8 zaposlenih i 1 dobavljača pesticida. Ubrzo zatim, 2002. osnovana je druga Agrimatcova kompanija Zagra, koja je uspostavila temelje programa navodnjavanja i veterine, započela posao maloprodaje i uspostavljanje pogona za pakovanje pesticida i folijarnih đubriva. 2010. ove 2 kompanije se spajaju u jednu i nastaje i zvanično Agrimatco Srbija. Zajedno sa kompanijom Agrimatco ja sam se razvijao tokom mojih 15 godina u smislu stručnog razvitka. Upoznao sam mnoge nove tehnologije, mnoge nove informacije vezano za moju profesiju. Također upoznao sam jako mnogo ljudi. Ja mogu da kažem da ova firma za mene, a mislim i za sve zaposlene, znači jednu porodicu. To kad kažem, to kažem sa puno ljubavi, sa puno topline, sa puno rada koja je utkana svih nas zaposleni. Firma je vrlo ozbiljna, vrlo profesionalna, vrlo tačna i vrlo sam srećan što sam deo ovog tima i ovih mojih drugara i kolega sa kojima grabimo punim koracima napred. Jako puno firmi sam promenila, sa jako puno ljudi sam radila. Nigde takvo poštovanje vlasnika prema radnicima nisam videla niti doživela. Sa osnovnom misijom dobavljača kvalitetnog repromaterijala našim farmerima, izlaženja u susret potrebama poljoprivrednih proizvođača, uvek smo birali najbolje proizvođače sredstava za zaštitu bilja, mineralnih đubriva, poljoprivredne mehanizacije, semena, veterinarskih proizvoda, supstrata, traka za navodnjavanje i poljoprivrednih folija. Danas Agrimatco tim u Srbiji broji 59 zaposlenih ljudi koji svojim znanjem, iskustvom, posvećenošću i dobrom energijom svakodnevno daju nemerljiv doprinos našoj maloj porodici. Mogu reći samo to da Agrimatco ima za cilj da i dalje napreduje, da se razvija, da raste. Već smo sad dobili neko ime u Srbiji, neko ime u svetu. U Srbiji posebno za nas znači da smo već neko na kome mogu mnogi da se obrate, na koga mogu mnogi da se oslone, sa kojima mogu mnogi da sarađuju. Proslava 20 godina poslovanja veoma je veliki jubilej. Kada smo počinjali, znali smo da možemo uspeti samo zajedno sa vama. Zahvaljujem se ovom prilikom svim našim prijateljima, saradnicima, kolegama koji su došli večeras da ovdje sa nama zajedno proslave 20 godina rada i postojanja ove firme. Ovo već je nešto posebno, nešto impresivno, nešto lepo. Znate kako, lepo je slaviti jubilej 20 godina, to nije malo, tako da je to stvarno nešto što je za mene sjajno. Puno mi znači ova godišnjica, lepo se osjećam. Kolektiv je jedinstven, dobri smo, družimo se, radimo. Svim našim kupcima, našim dobrim, dragim prijateljima želim uspešnu i srećnu novu godinu i srećne božićne praznike. Očekujemo u novoj godini puno zdravlja i sreće za sve naše, pre svega zaposlene, naše porodice, decu pre svega, a i našim komitentima sa kojima sarađujemo. Želim puno zdravlja i sreće u predstojećoj godini, puno uspeha i da jednostavno svi zajedno nekako završimo i sljedeću sezonu kao što smo završavali sve ove prethodne. Zato mogu samo da poručim, idemo dalje svi zajedno i neka nam je na zdravlje.